Sada ulaz jednog od redatelja igranog dokumentarnog filma Izgubljene dugme koji otvara ovogodišnji festival. Također tu je glumac Goran Bogdan koji je jedan od glavnih glumaca igranog filma radne drame Broj 55 Kristijana Milića. Također tu imamo dvojicu domaćih autora, tu je gospodin Stjepan Skoko, autor filma Znatiželja i dekan Likovne akademije na Širokom Brijegu. I Zdenko Jurin, autor filma Bolnica Kukuljica. Evo, Robo, može početiti da kreneš predstaviti. Dakle, ovako, ja sam jedan od trojice autora filma Izgubljene dugme. Pokraj mene na filmu su radili Marija Vukadin iz Zagreba i Renato Tonković iz Beča. To je biografski dokumentarni film, ajmo reći, baš u Bijelom dugmetu. Ali kroz likove. Znači, možda je središnja figura ovog filma pokojni dugmjak Goran Ipe Ivandić, koji je tragično stradao prije 15 godina. Bio je najmlađi član tog benda, imao je zapravo jako zanimljiv životopis, više tužan nego sretan, ali ono, život pravog rockera, znači ono, mora se nekako život na ovim prostorima. Film smo snimali punih 5 godina i to iz čistog jednostavnog razloga što zapravo nikom od nas trojice film nije primarna djelatnost, nego eto, neko se bavi ugostiteljstvom, neko novinarstvom, tako svačim se bavimo kao primarnom djelatnošću, a film nam je sporedna djelatnost. I kad smo uspjevali sva trojica nas slobodnog vremena, onda smo radili na tom filmu. I zato se ono tegnuo punih 5 godina. I lokacije su zapravo vrlo daleke. Snimali smo ga znači u Londonu, u Beču, u Budimpešti, Beogradu, Zagrebu, Sarajevu i Varešu. Trebalo je sve te kockice posložiti zato što smo zapravo htjeli pričati i priču o Bijelom dugmetu, i priču o ljudima iz Bijelog dugmeta, priču o rock sceni bivše Jugoslavije koja je tada bila jedna od dominantnijih u Europi, zapravo kvalitetnijih, ne dominantnijih. Htjeli smo ispričati priču zapravo o tom vremenu, znači taj duh vremena prikazati mlađim ljudima koji nisu mogli da živjeti Bijelog dugme, nisu mogli da živjeti taj proslav rock'n'rolla na ovim prostorima, pa smo željeli prikazati kako je to vrijeme bilo, ko je bio Tito, kako je bio komunizam, šta je bila Jugoslavija, kako se to tretiralo u to vrijeme. Recimo, kroz primjer Ipe Ivandića koji je u čijim je gubljevima nađen hašiš, znači točno se vidi koliko je to u nekim stvarima bilo rigorozno vrijeme, jer on je osuđen na 3,5 godine kazne zatvora, 2,5 godine uslužio. Znači, to je ono jako drastična kazna za nekoga koji nije diler, nego koji je konzument, zapravo jedne blaže droge. U filmu nam sudjeluje većina živih članova Bijelog dugmeta, znači i Goran Bregović, i Željko Bebe, Alen Slamović, Zoran Ređić, Milić Vukašinović koji je jedno vrijeme isto svirao bubnje u Bijelom dugmetu. Ali su tu i neki drugi likovi, znači iz drugih bendova. Tu su rock kritičari, tu su neki svjedoci vremena. Htjeli smo zapravo napraviti jednu vjernu rekonstrukciju. Biti što relevantniji, biti što informativniji, biti što sadržajniji. Mislim da smo u mnogim momentima filma prilično i duhoviti, odnosno naši su autori duhoviti. I mislim da je zapravo kraj dosta emotivan i možda će nekome potreći suza ukoliko je emotivno vezan ili Bijelo dugme u to vrijeme. Pogotovo znači sviranja na koji je Goran Ipe Ivandić razvaljivao bubnjeve, da kažem, u Bijelom dugmetu. Mislim da će se ovdje vidjeti kakva je on bio veličina, kakvi su bili ostali članovi benda veličina, odnosno kakav je to bio zapravo koktel, jedini zapravo pravi spoj spektakla, dobre svirke, tvrde svirke na ovim prostorima, jer ono što je zapravo Darko Glavan rekao u film pokojne Darko Glavan. Niti jedan bend na ovim prostorima neće imati tu priliku kao što je imalo Bijelo dugme da toliko mijenja scenu moderne glazbe. Znači, kao što su Beatlesi, možda nisu najveći, najkreativniji rock sastav svih vremena, međutim, niko više neće biti u poziciji Beatlesa da toliko mijenja rock scenu. Tako i sa Bijelim dugmetom zapravo samo prepisano na naše područje. Niko više neće imati tu ulogu kao što je imalo Bijelo dugme. Evo, sutra je premijera, ja očekujem da pravi ljubitelji Bijelog dugmeta dođu,
zapravo je i 40 godina bijelo dugme, tako u 11. mjesecu, tako da je film, evo, na neki način i naš poklon tom jednom velikom bendu, naša zahvala njima što su mogli odrastati u svaku dobru muziku, što nas je to odredilo zapravo poprilično kroz naš život, pa evo je kroz fizionomiju moje glave, kroz moje kosti, znači sve to imalo i takvog utjecaja, znači kad smo slušali ono šta bi dao na ovom mjestu, pa evo i do dan danas drži to i to ćete vidjeti. Ispred filma broj 55, kao što je rekao Kristina Njuća, par crtica u kratkom filmu isto me otkrijeva više, to je priča po istinitom događaju, to je jedna rekonstrukcija jedne konkretne sukoba, konkretne bitke iz Domovinskog rata. Znači, sve je istinito, mislim da neke dijelove smo morali pretpostaviti kako su bili, opet nije moglo se sve znati, što će vidjeti kasnije. To je događaj koji se dogodio 8.9.51. u selu Pusanje pored Pakraca, kad je grupa naših vojnika zabunom slučajno ušla, ne znajući, u srpsko selo gdje su upali u zasjedu, sklonili se kuću koja je nosila stvarno broj 55, tome je film dobio ime, i tu su odoljevali koliko su mogli napadni na praktičke strane. Film pored mene, redatelj Krista Milić, što mi je ove godine dobio 8 Renan Puli, Kristijan Milić je prošli put sa filmom Živi mrtvi, isto imao se reći, ponovio svoj uspjeh. U filmu pored mene glumem Marko Cimbrić, Anin Katić, Slavin Knezović, Asim Ugljen, Jan Kerekeš, mislim još pregršt glumaca. Puno je glumaca, nema jednu žensku ulogu u filmu kao što je. To je, za film su kritičari govorili da je to prvi pravi ratni hrvatski film, kad ljudi govore da je dosta ratni film, ovo nije kao ništa što smo imali dosta prilike u recentnoj hrvatskoj povijesti, filmskoj povijesti vidjeti, to je baš prava akcija, ona je očišćena od ikakvih politizacija, ikakvih osoba, ikakvih moraliziranja, to je baš prikazana priča te 20-torice mladića. Toliko o filmu, ja vas ovim putem pozivam da dođete u četvrtak u filmu 9 sati u kinu, izvan konkurencije na Mediteranih film festivala. Drago mi da sam ovdje, mislim u svom radu, drago da opet sa filmom. Kako je izvan konkurencija? Da. Jedan par kratki put da ću reći o filmu, a to je recimo znači nastavka i film je nastao u vrijeme odvajanja jedno malo mjesto viđenja, ali Hrista. Meni je bilo to kad sam nekako bilo to da izađe iz Kanada u taj put i rekao da smo i znači nije bila namjera da to bude neki dokumentarac i da to bude ova forma, nego kako su se neke stvari događale unutar recimo našeg društva, pa se pojavio Mekteran film, pa prijatelj iz Mekteran film, i onda uz njihovu, recimo kako je rekao, pomoć, naravno gospodina Tomislava Cupića, Tomislava Bubala i Antonija Čovrića, kad se i pokazao taj materijal i ono su duševili i na jedan način eto napravili smo taj dokumentarac. Ono što bi se moglo ukratko reći, znači film prikazuje znatiželju odrasli ljudi, ako je to znatiželja jača strana u djetinstvu na jedan način, otvara niz pitanja u duhovnom smislu, znanstveno, a meni posebno otvara u kreativu. Tim da je ovdje sad recimo se radi mediji film, ali meni je možda i, ne znam, kritičan zvučiću, zanimljiva i u onom određenom smislu kao multimedijalna priča koja bi se mogla recimo u nekom budućem razvoju događati. I ono što, evo da završim, znači ovaj materijal koji sam snimio, bio je dosta dugo, kako bi rekao,
arhiviram s jedne strane, jel, i mislio sam da sam ga izvijel, pa sam ga pronašao, kurno ću se čemu. Hvala vam. Hvala lijepa, drago mi je ove godine sudjelujem na Mediteran Film Festivalu, na ovom golf programu, jer inače da višu na Kretijski prve, pošto su to moji trendovi, onda je bio super interes. Ja sam film snimao o bolnici i film Mostarsko učilište u bolnici. Imamo nisam završio u bolnici, to su svi silni sugovornika, pogotovo nakon Roberta, gdje je bio malo pomogačan. Hvala svoga. Robert se bavio smrću i životom jednog čovjeka, Bogo Bogdan se bavio smrću, a ovaj se bavio skokom Isusom, a ja se bavio Vjerovinom. To je bolnica. Bolnica u Mostaru koja je rađena u tri sustava, koja je rađena 30 godina, u kojoj su sudjelovali i građani, i političari, i vojnici, i neprijatelji. I apsurd je da je ta bolnica, zahvaljujući ratu, sagrađena, ali mi se uopće ne bavimo tim uzrocima i posljedicama zbog čega je se sve to odvijalo, jer se bavimo jednostavno jednom toplom ljudskom pričom u kojoj pričamo žrtvu koju su podijali ljudi koji su sudjelovali u zvezdnoj granici. Sad, vidjet ćete, 60 minuta traje taj film. To je priča o patnji, životu i smrti. Da bi izbjegli neku televizijsku formu, klasičnu, stavili smo u cijeli kontekst jednog pacijenta, koji je stvari metaforički ta njegova operacija koja ide, priča na neki način metaforički o samoj gradnji gdje su učešće kliničke bolnice, koja je danas, hvala Bogu, je zagrađena, ali izbjegli smo bilo kakvu dubinsku nekakvu analizu zašto je ta bolnica danas, kako je danas stanje, jako su nezadovoljni njezinim radom, ali jednostavno, sad sam se odmijen, ne znam. Jednostavno niti se počeo smrću. Da. Ja sam ovo životom iskoristio.